Imamo još jedan brzo potezni kviz za tebe, pa evo, odgovori kratko, aj, može. Aj, ti tvoje igre, ajde. Da nisam pjevač, bio bi? Ribar. Koncert u areni ili koncert u intimnom okruženju, za i protiv? Koncert u areni je nešto što me veseli zbog toga što, kao što reče Bruno, mi znamo zarokijati jako dobro, to ne možeš u intimnoj atmosferi, a intimna atmosfera me veseli jer ne možeš pola života pjevati na koncertu u areni ako već nisi iznimno to sve skupa nekako izorganizirao, isproducirao. Dakle, i jedno i drugo. Sam svoj majstor ili imaš majstora na brzom pijenju? Imam ja svog vladeka. Nevini ili ljuti bečarac? Dvosmislen je najbolji. Slavonija nikad nije bila vulgarna, ali dvosmisleno mora neko dobiti malo po guzi. Rakija ili vino? Osobni izbor? Osobni izbor je vino, pravim vino volim, ali škore su oduvek bile sklonije žešćim pićima. Što ako netko dirne u ravnicu? Pa ja mislim da su se opametili da neće više nikad. Kad izdajem pjesmu ili album, najviše se bojim? Reakcije publike. Da je sutra smak svijeta, danas bi... Danas bi provio cijeli dan sa svojom obitelji i s tobom bi razgovarao video vezom. Evo, to nadam se da neće biti smak svijeta jer mi volimo da dođeš ovdje. Jesi li strog ili popustljiv otac? Ja sam loš otac zato što ja nisam imao vremena baviti se previše svojom djecom i koliko bi trebalo to. Nadam se da će mi se to vratiti kroz moje unuke. Pravio sam karijeru. Znači, nije me bilo i imam pre dobru djecu u odnosu na ono koliko sam ja vremena posvetio njima i njihovom odgoju. Da ne živim u Hrvatskoj, gdje bi živio? U Osijeku. Šalim se. Ja mogu živjeti gdje god hoću. Dakle, ja sam svjesno i namjerno svojom voljom, još uvijek, znači na to sam možda najponosniji, otišao u Ameriku 89. godine i onda se vratio iz te Amerike. Mene niko nije otjerao. Ja sam otišao u diplomaciju, bio sam generalni konzul, bio sam u Mađarskoj, vratio sam se od tamo. Ja sam u krajnjoj liniji svjesno i svojom odlukom otišao u politiku i svjesno i svojom odlukom dao ostavku i maknuo se. Dakle, u principu, moja biografija, bez obzira što ono prvo izdanje nosi naziv, sto put bih isto ponovo, vjerojatno ću u nekom ponovljenom proširnom izdanju nositi naziv ostavka, jer sam ja svima njima na kraju rekao od bite. Da. Bite na njemačkom. Bite na njemačkom. Imaš li neki nedosanjani san po pitanju glazbenih suradnji? S kim bi volio nešto evo napraviti ili s kim žališ što nisi napravio? Volio bi jako nešto napraviti kvalitetno sa svojim sinom. Mislim da je to jedina glazbena želja i svijeta glazbe. Surađivao sam s mnogima i svi su mi dragi, sve njih volim i rado ih imam, ali u tom mom djetetu čuči toliko talenta da se samo nadam da neće izgoriti u toliko talenta. I kad vozim bager, osjećam se? Osjećam se kao bagerist. Ali dobro, znam da imaš dozvolu, jel? Pa dobro, mislim, to je... Meni je radno kako se ljudi čude kupura dreku. Nećete vjerovati da i gledatelji i čovjek koji vozi zrakoplov ima dozvolu. Probajte voziti automobil bez dozvole, nećete dobro proći. Ja volim to raditi. Ja kad vidim ciglu, kao da vidim rodbinu. Ja volim graditi, ja volim stvarati iz ničega nešto. I veseli me to jako. I ti ne možeš razvaliti 6000 kubika zemlje ako nemaš bagera. Mislim, možeš, ali u dugom vremenu. Ali možeš je negdje završiti. U kratkom vremenu bi to već trebala biti radna akcija. Toga je ni. Tako da je, volim. Imam bager, imam i CBC trojku. Sve je, a između ostalog i bagerist, naš današnji gost Miroslav Škoro. Hvala, niste trebali, hvala.